Dobro došli na kanal Sve skandala. Ovo je se neće svidjeti. Nakon majnog žestokog obračuna sa carem, Taki ne može dođe k sebi. Čergi poručuje samo jedno. Nakon skandala koji su Maja Marinković i Filip Car sinoć izazvali tokom emisije Igra istine, kontaktirali smo njenog oca Takija Marinkovića, koji je u više navrata istakao da mu se Čerkino odbližavanje sa bivšim momkom ni najmanje ne sviđa. Emo je Taki, brate tak je bio vidno naraspoložen jer je obezbeđenje sinoć razvajalo Maju i cara zbog žestokog konflikta te nije želeo puno da komentariše pa je izjavio ovo očekujem Maju za Božić kući prijatno rekao er je tako